da će ta pjesma na kraju toliko osvojiti srca, da na kraju skoro pa je postala himna pjesnička u svim bivšim republikama Jugoslavije i kad god je objavim izaziva veliku radost. Pa evo, s njom bih onda završio. Ti možeš upoznati sreću, iskru života što dušu ti grije, ali ljubav nikad upoznati nećeš ako te pjesnik ljubio nije. Nježno ko laho što krošnjom ćerlija, toplo ko sunce u svitanje zore, šapne na uho što srcu ti prija, dok toneš u njegove ljubavi more. Tada ćeš prvi put spoznati ljubav za koju ni znala da postoji nisi. Napokon spoznati istinsku sreću što cijelog života sanjala ti si. Pogled mu nježan, dodir još blaži, poljupci laki ko pahulje bijele. U radosti tvojoj on utjehu traži, sreći se tvojoj oči mu vesele. Dok vrelijem ti dahom dodiruje lice, najsmijelije snove tvoje ostvaruje. Ti možeš potom zaboraviti sve, a nikada ljubav koju ti daruje. Ako ti osvane tuga na licu, usvitanja rana ili u sutom tlavi, to može značiti tek samo jedno. Ljubio te glumac, a ne pjesnik pravi. Благодариме на Дамир.